Naša soba. Hodnik. Ulaz. Ovo je ovdje kuhinja. Ovo je vamo za smeće. Ovo je sušilca. Mašina za veš. Naš veš koji moramo kasnije oprati, pošto sutra idemo. Mašina za suđe. Moja naravno obuća. WC 1. Tuš kabina. Like trpezarija. Kreveta cenim pomjeramo gdje nam se svidi. Evo nam dnevna. Enim dole putak sa dekom pošto su pločice. Mali je balkon. Imam auto. Sad idemo u spavaču. Jedan ti imam. Eto me čeka. Ovdje su jedne stvari, ali nije bilo mjesto po ormarima. Ovo sam tamo ja. Jedan ti imam. Mama. Ovo je ovdje druga tuš kabina. Ovo je ormar. Ovo je ovdje isto WC. I ovo je džakuzi gdje su Hasko i Hena. Uživaju. A gdje si? Ajde ti papa. Ajde, bye Pa bye. Hena. Bye Kada bye. im upalimo svjetlo da se malo bolje vide. Ajde. Samo nađem koje ovo nije. Jesam. Bye. Ajde kuća, ajde kuća. Evo ti se puni kenegla, Evo, kao pije to si mi sad, kako koška. Hena, bye bye. Masi Hena. Hena, peekaboo. Ne u usta. Ajde, peekaboo, na usta, no. Gledajte kao bacik. Snimaju sve. Gdje smo se zaključali. To je... Pa smo morali za security da ga otvori. Ovdje isto ima mali balkon. Ti si frajer, bre. Ti si frajer, a? Na drugoj strani su veći. Evo nam autor smo stigli. Mama. Ovdje ridi. Prto peškira koji smo potrošili. Tamo nisam šepe i ostalo snimala i malo se živalo. Be! Da. Bye. Bye. Ne, mene tamo.
idemo out.